već 139 godina. Sa početkom zime i temperature ispod nule, kreće sezona klizanja u Hrvatskoj. Počeci klizanja vežu se u Zagreb, na područjima današnje Mihanovićeve ulice, Marulićevog trga, Mažuranićevog trga, tu su bila prva klizališta u Hrvatskoj. Iako mi u Hrvatskoj nemamo velikih klizačkih rezultata i nemamo velikih klizačkih uspjeha, svejedno, tradicija i povijest klizanja u Hrvatskoj prilično je duga i zanimljiva. U sportskom smislu, klizanje nastaje ili postaje ili poprima značajke sporta tek krajem 19. stoljeća, kada Franjo Bučar počinje klizanje vezati sa sportskim natjecanjima i u početku je to bilo natjecanje u klizačkom trčanju, odnosno u brzom klizanju. Tek kasnije klizanje popriva i onaj puno kod nas rašireniji, poznatiji, priznatiji oblik, a to je umjetničko klizanje, odnosno klizanje uz glazbu i uz neku koreografiju na ledu. Prvo hrvatsko sklizalačko društvo osnovano je 1874. godine i taj naziv sklizalačko i sklizanje dugo je bilo zadržano u hrvatskom jeziku. Bilo je to društvo. Društvo gdje su se ljudi okupljali, družili, zabavljali. I koliko je to društvo, odnosno ta zabava, to druženje uz klizanje bilo popularno ili prisutno u Zagrebu, možda najbolje nam svjedoči činjenica da je postao sjajan sustav dojavljivanja zapravo Zagrepčanima je li klizalište spremno za klizanje, je li led dovoljno čvrst i jak da se može klizati. Tako da su na ključnim mjestima u gradu postojale zastavice, crvene i zelene zastavice, pa kad je led bio dovoljno dobar, postali su ljudi koji su hodali gradom i dizali zelene zastavice, što je označavalo da je led dovoljno dobar, da ljudi mogu na led, odnosno crvena zastavica koja je označavala da led nije dovoljno dobar, te da se danas ne može klizati. Slično je bilo i u ostatku kontinentalne Hrvatske. Ozbiljniji razvoj klizanja u Hrvatskoj događa se iza Drugog svjetskog rata. Iako je u međuratnom razdoblju bilo klizačkih natjecatelja i natjecanja, ali pravi razvoj, ono što je dalo podstreka razvoju klizanja, pogotovo umjetničkog klizanja u Hrvatskoj, bilo je organiziranje jednog od najstarijih klizačkih natjecanja danas u Europi, a to je Zlatna pirueta. Zlatna pirueta je počela kao klizačko natjecanje, odnosno susret nekoliko gradova na Šalati, na otvorenome, 1966. odnosno 67. godine. Kasnije je Zlatna pirueta proizašla ili izrasla u jedno od najuglednijih klizačkih natjecanja u ovom trenutku na svijetu. Nekoliko je zanimljivih imena hrvatskog klizanja. Brat i sestra Čižmešija, u novije vrijeme nekoliko hrvatskih klizačica, ali svakako među svim tim imenima ističe se ime Sande Dubrovčić. Ona je daleko najuspješnija hrvatska klizačica koja je donijela jedinu nam medalju sa umjetničkom klizanju sa europskog prvenstva. Ono po čemu je Sanda Dubrovčić, osim svojih uspjeha na Zlatnoj pirueti i na olimpijskim igrama, bila upamćena ili ostala upamćena, jest da je ona prva žena koja je zapalila olimpijski plamen tijekom ceremonije svečanog otvaranja zimskih olimpijskih igara. U Hrvatskoj organizirano je nekoliko velikih, važnih klizačkih natjecanja. Jedno od najvažnijih, organizirano 70. godina, bilo je europsko prvenstvo. Ono se ističe po svoje važnosti zbog toga što je upisano uopće u klizačku povijest iz razloga što se na njemu prvi puta upotrijebila tehnologija koja je omogućavala digitalni unos, odnosno digitalni prikaz rezultata, sudačkih rezultata, odnosno ocjena za natjecatelje u umjetničkom klizanju.